Ova mjera koju danas napravimo konferenciju, koju danas najavljujemo, vezana je za naše osnovnoškolce, njih 7200 osnovnoškolaca na području grada Osijeka, a riječ je o besplatnim radnim bilježnicama, atlasima, mapama za likovni i kutijama za tehnički, koji će na klupama osječkih osnovnoškolaca se pojaviti već naći ove jeseni na početku nove školske godine. Za ovu mjeru grad Osijek je osigurao u svom proračunu 1.200.000 eura. Obuhvatili smo radni školski materijal ne samo za obvezne predmete, već i za izborne predmete. Biće to značajno rasterećenje kućnih proračuna roditelja naših osnovnoškolaca, pa evo mi smo to napravili i par primjera šta će to značiti, primjerice za osječku obitelj s jednim djetetom koje pohađa prvi razred osnovne škole, to znači ušteda u kućnom budžetu od 68 evra i 90 centi. Drugi primjer je obitelj s dvoje djece koja pohađaju peti i osmi razred osnovne škole. Za njih je ušteda to u iznosu od 379 evra i 30 centi. To će sve dočekati naše osnovnoškolce sa prvim danom osnovne škole na klupama u njihovim osnovnim školama. Kao što sam rekao, za tu mjeru smo izdvojili 1.200.000 eura. Kroz demografske mjere mi pratimo odrastanje naše djece od rođenja preko vrtića i osnovne škole do srednje škole i fakulteta. Svjesni smo naravno da na demografske mjere itekako utječu i gospodarske mjere, a ono s čim se također ponosimo da su i gospodarski pokazatelji na području grada Osijeka bilježe značajan rast. Usporedimo li lipanj 2021. godine kada sam i postao gradonačelnik grada Osijeka sa zadnjim mjesecom s kojim možemo uspoređivati, da to je travanj 2024. godine, u gradu Osijeku bilježi rast zaposlenosti za 3072 osobe, a odnosno pad nezaposlenosti za čak 30%.